Prije točno 32 godine Hrvatsku su neovisnost zajedno priznale tadašnje članice Europske zajednice, a Njemačka, koja je uz Vatikan odigrala ključnu ulogu u tom procesu, 15. siječnja uspostavila je i diplomatske odnose s Hrvatskom. Vrijeme je za našu rubriku na današnji dan. Međunarodno priznanje Hrvatske postupno je uslijedilo nakon proglašenja neovisnosti 25. lipnja 1991. Toga dana razdruživanje od tadašnje Socijalističke federativne republike Jugoslavije proglasila je i Republika Slovenija, a već idućeg dana novonastale države uzajamno su se priznale. Kao prva međunarodno priznata država koja je priznala Hrvatsku ostaće zapamćen Island 19. prosinca 1991. A istoga dana to je učinila i Njemačka, iako uz odluku da njezino priznanje na snagu stupa 15. siječnja 1992. zajedno sa ostalim članicama tadašnje Europske ekonomske zajednice. Dva dana prije, 13. siječnja 1992. Hrvatsku je priznala Sveta Stolica. Uslijedila su priznanja Velike Britanije, Danske, Malte, Austrije, Švicarske, Nizozemske, Mađarske, Norveške, Bugarske, Poljske, Italije, Kanade, Francuske, Španjolske, Portugala, Irske, Luksemburga i Grčke. Dan poslije to su učinile i Argentina, Australija, Češka, Čile, Lihtenštajn, Novi Zeland, Slovačka, Švedska i Urugvaj. Do kraja siječnja 1992. Hrvatsku je priznalo još 7 država: Finska, Rumunjska, Albanija, Bosna i Hercegovina, Brazil, Paragvaj i Bolivija. Potom su, među ostalima, uslijedila i priznanja Rusije 17. veljače, Japana 17. ožujka, Sjedinjenih Američkih Država 7. travnja, Izraela 16. travnja, iako su diplomatski odnosi uspostavljeni tek 5,5 godina kasnije, te Kine 27. travnja. Na svoje tada međunarodno priznate granice Hrvatska je izišla tek po završetku mirne reintegracije Istočne Slavonije i Podunavlja, odnosno 6 godina kasnije. Zanimljivo, i mirna reintegracija istoka zemlje dogodila se također 15. siječnja.